Od ponedeljka na javnom uvidu u zgradi opštine Ivanjica biće predlog projekta sportsko-rekreativnog centra. Građani će moći da daju predloge i primedbe, nakon čega će biti usvojen plan izgradnje ovog sportskog kompleksa. Sportsko-rekreativni centar nalazit će se na Jelića polju i obuhvateće površinu 42.060 metara kvadratnih, a za izgradnju fudbalskih terena, bazena, tartan staza, teniskih terena i višenamenskih terena predviđeno je 25.878 metara kvadratnih. Parking prostor biće smešten u 587 metara kvadratnih, ostalo je predviđeno za objekat atletskog kluba Javor, tribine, objekat na bazenu, zelene površine i staze. Predsjednik opštine Ivanjica Momčilo Mitrović rekao je da će sportsko-rekreativni centar početi da se gradi ove godine. Ono što stvarno imam zadovoljstvo danas da kažem jeste da je ovo prvi konkretan korak u izradi projektno-tehničke dokumentacije i prvi korak ka realizaciji izgradnje sportskog centra na lokaciji sajmišta, odnosno Jelića polja. Neću ulaziti u to koliko se pričalo o Jelića polju, da li je neko stavljao kamen temeljac ili nije, da li je nešto planirano se radi, naše je da počnemo to da radimo od nule, jer drugo ništa nismo ni imali, i da u naredne 3 godine završimo kompletno Jelića polja. Planirano je fazno se radi, prvi deo do ulice Venjamina Marinkovića i donji deo do reke Moravice. Planirano je, vidjet ćete ukoliko prođe ovakav urbanistički plan, ukoliko usvoji Komisija za planove, na gornjem platovu da imamo parking za oko 100 vozila, da imamo teren sa veštačkom travom i 3 terena multifunkcionalno, odnosno kompletno da se može igrati košarka, mali fudbal i odbojka. To je neka prva faza koja je planirana ove godine da uradimo. Mi smo u budžetu opredelili 18 miliona za gornju fazu Jelića polja, odnosno za terene. Kompletan teren sa veštačkom travom je donacija Fudbalskog saveza Srbije i Sportskog saveza Srbije. Teren će biti uknjižen na opštinu Ivanjica i ona će raspolagati sa njim. Namene terena su višestrane. Mogu reći da prva stvar što je najbitnije kada bude prošla korona, da razvijemo sportsko-rekreativni turizam u Ivanjici, odnosno da možemo ponuditi od najmlađih selekcija do profesionalnih selekcija bilo kog sporta, da mogu doći u Ivanjicu, da odrade pripreme, da upoznaju naš grad. Druga faza Jelića polja jeste uređenje staze, uređenje terena, izgradnja 2 bazena, izgradnja objekta koji prati bazen gdje se planira ugostiteljski objekat i streljana, ali to su, kažem, opet stvari koje su stavljene u urbanistički plan, ali bit će definisane. Vrednost, ono što je bitno prve etape Jelića polja, sigurno prelazi 55 miliona dinara. Sam izvođački projekat će reći koliko to košta, ali ja se nadam da ćemo mi do jeseni stići da završimo gornju etapu Jelića polja i da ćemo napraviti jedan ozbiljan pomak u razvoju turizma u Ivanjici i u izgledu same Ivanjice. Da li se čitav projekat finansira iz budžeta opštine Ivanjica? Kao što sam rekao, teren veštačke trave, Fudbalski savez Srbije, tereni opština Ivanjica. Jedan deo pokušavamo da dobijemo sredstva od Ministarstva turizma, odnosno da najveći problem na Jelića polju između svog koštanja terena i svega je potporni zid, između gornje i donje etape, koji po nekoj, još uvek kažem, ne tačnoj projektanskoj vrednosti, ali paušalnoj proceni projektanata koji to mogu da procene u plus minus vrlo malo procenata, prelazi 20 miliona dinara. I sada pokušamo preko Ministarstva turizma da obezbedimo sredstva ili za terene ili za taj zid. Mi da platimo zid, a Ministarstvo turizma da nam pomogne u terenima. Sljedeće godine, kada prođe urbanistički plan, kada završimo izvođački projekat bazena, imamo obećanja iz Ministarstva omladine i sporta i Vaterpolo saveza Srbije da nam pomognu u izgradnji bazena. Tako da se nadam da ćemo za 3 godine otprilike imati kompletirano Jelića polje, možda i pre. Opet zavisi sve od vremenskih prilika i od situacije u cijeloj zemlji. Ivanjica će po prvi put dobiti ozbiljan sportsko-rekreativni kompleks koji će biti od velikog značaja za građane ove varoši, a ujedno će pospešiti razvoj sportskog i turizma uopšte.